na Oscar... Osim što se na dodjeli Oscara dijele nagrade, ponekad se popije koji šamaro i ponekad se pojede koja šamarelica. I tako je Chris Rock uh, ovaj puta pojeo i popio to od strane Vila Smitha. Je li bilo namješteno? Je li bilo zasluženo? Sad ćemo malo to pojasniti. Dakle, za kontekst za vas koji ne znate, uh, <clears throat> Chris Rock je napravio šalu na račun supruge Vila Smitha, E, pro, m, usporedio je sa G.I. Jane, koja nema kosu, a je Vila Smitha nema kosu zato što ženska će lavi. Evo, rijetska pojava za žene, ali je žena će lavi, i umjesto da obuče nekakvu pretjeranu periku, ona odlučila to furat, ali po ovome ispada da ju to očito smeta. I kako je ovaj, nju to jako zabolilo i imala je vrlo grozan izraz lica kad je ovaj izgovorio tu šalu, Vila Smith se na to usto i zašamarao Krisa e, Roka. Dakle, ovaj, ovo ovaj je fantastično. Ovo ovaj je fantastično. Znači, nakon toga, on se vratio sjest i još ga je malo zapsovao. I prijetio, i e, nakon toga je primio nagradu za najboljeg glumca u suzama i sve to tako. Ispričao se svima, Bogu, Bragu Isusu, sada je sve to super. Još se, e, u trenutku ovog snimanja, još ne znam što je Akademija odlučila po pitanju njegove nagrade. Da li je ona tu ugrožena ili ne. Ali evo, ovako, um, ovo je fantastičan publicity stunt. Na sreću i nažalost, jer da ovoga nije bilo o Oscarima ne bi pričao apsolutno nitko. Jer opet se desila situacija da filmovi koji su izdominirali ove najvažnije nagrade, da ih niko nije gledao i nikog nije briga. I zato Will Smith mora šamarat krisa roka da bi nama bilo stalo do Oskara. Ali kad malo razmislite, sve ima tako dobro smisla. Ženska je bolesna, to mislim, bolesna u smislu. Ako si ćelav, si bolestan, ok, ja to ne vidim baš da ti bolestan, bolestan, jel? Ali, ono, okej, okay, ženska ćelava pati, pati od toga. Ok, ima taj condition. Will Smith je poznat da je već šamaro ljude u prošlosti i pred kamerama. Chris Rock je komičar koji uvijek može izvaliti krivu glupost. A i ona, osim što sada je u toj poziciji bez kose, e, isto imaš dojam u njoj da ona živi u nekom svom svijetu i da se s s s smatra iznad svega. Znači... Čak i u tom hollywoodskom miljeu imaš dojam da ona je o nekom svom semiru. I bilo kako, ajmo reći, išta nalik ponižavanju nje, njoj, what the fuck. Ona. Znači, ona ne je kadra primiti šalu na vlastiti račun. To je moj dojam o njoj. O njoj. Uh, a i o njemu, više manje. Jer on je toliko dugo u hollywoodskom vrhu, da jednostavno, ne znam kad su zadnji put čuli riječ ne, a kamoli da se neko šalio na njihov račun. I još ovo pred njima. I opet, s druge strane... Naravno da je namješteno. Kad se ikad u povijesti ičega desilo da je itko tako skročio na pozornicu i zašamaro osobu koja je vodila to? Znači, ako Ricky žerve nije pobro ništa onoliko puta koliko su ga zvali da vodi zlatne globuse, a čovjek se sprdo sa rezim alkoholizmom Mela Gibsona njemu u lice. I to je prošlo lišo. Znači, kako ovo ne može biti namješteno? E, meni su tu te druge implikacije puno... Važnije, tužnije i mislim da, iako je efekt postignut, svi pričamo o tome, problem je što opet niko ne priča o Oscarima jer nikoga nije briga, uh, Will Smith, ne znam da li su, uh, ovako, u dogovoru su sigurno bili on, supruga njegova, Chris Rock i barem još jedan producent to je dovoljno da ti izvedeš ovako nešto i očito nekakav direktor koji je to morao amenovat. Svi ostali vjerojatno nisu znali, zato se stvarno napravila onako neugodna atmosfera kad se to desilo, ono, baš se vidjelo da je ono neugodnjak u prostoriji, očito. Međutim, mislim da to uh, nije bio dobar način, jer nasilje ne treba tolerirati. Pogotovo ovakvo. da je on njega prozvo iz svog sjedala da se sprda na račun, ajmo reći, bolesne žene, tehnički, ovaj, to bi bilo, puno veći udar na Krisa Roka nego što je bio taj šamarčić koji je on zavalio. Tako da, ovo je očito bio publicity stunt, akademija amenovala, međutim, sada eh, akademija se je izjasnila da oni ne podržavaju bilo kakav oblik nasilja. I kako ćeš sad to sankcionirat? Je li Will Smith i dalje dobrodošao tamo? Hoće li on ostati bez svog Oscara tu? Te stvari me sada tu muče. Jer ima, bilo je prije toga. Znači, dešavalo se, sjećamo se, mislim da to nije bilo na, ne znam da li je bilo na Oscarima, kada se Saša Baron Cohen ovaj, s, s jajima, u 69 je ušao sa Eminemom, jel, u, u onoj prilici. Ovaj, te stvari, i to se ono, vidjelo se očito da je tada već poblisti stan, ali u tom trenutku je bilo fora. E sad, Oscar, odnosno akademija, se mora izjasniti, jer ne možeš ovo pustiti lišo. Čovjek je udario čovjeka. Ako je to stvarno, moraš sankcionirati. Ako to nije stvarno, eh, sad se malo zajebo, jer si malo pretjerao sa forom. Mislim da je išlo to malo too much, da je bilo malo mekše, da nije do, išlo do nasilja, da je to bilo na uh, dobacivanju. Mislim, uh, ne bi efekt sigurno bio ovako velik, jer ovo je one trick pony, ovo ne možeš više ponoviti. Uh, opet, imam dojam da nisu dobro procijenili i teško će se nadmašiti za sljedeću godinu. Opet, s druge strane, ako se izjasne da je ovo bila kao fora, šala, ok, da bi onda, ovaj. ono, možda bi i ljudi počeli gledati te fucking Oscare da vide nešto slično sljedeće godine. Jer ne znam za vas, ja bi volio vidjeti da se i međusobno šamaraju. Ja imam listu selebritija koje bi volio vidjeti šamarane. Neću ga sad vadit ovdje, ali imam. I vi vjerojatno imate svoje liste celebritya koje bi voljeli da zarade šamare. Malo je glupa situacija zato što je on dobio nagradu. Da on, nije bio, da on nije dobio nagradu, bilo bi to puno jednostavnija situacija, međutim dobio je. I šta sad? I šta ćeš sada s njim? To, to me najviše muči u svemu ovome. Ali dobro, tu smo, di smo. E, vidjet ćemo kako će se akademije ščupati iz ovoga, obzirom da uvijek propagiraju i Me Too i Black Lives Matter i sada je Ukrajina, vjerojatno bila ove godine, nisam gledao prijenos, naravno. Ovaj, um... Ono, propagiraš se kao nekakva moralna vertikala, Ugh, okoliš, nemojmo zaboraviti okoliš, kada svi ti ljudi dođu, dolete sa svojim privatnim avionima i privatnim, i onda se vrate sa svojim privatnim avionima ovdje na svoje privatne jahte i tako, jer oni ne zagađaju, ne? Ali nama popuju da moramo razdvajati, ne znam, kada kupiš ikeo, moraš u papir bacit, ne u generalni otpad. Ok, sorry, malo sam zabrio. Ako vam se sviđa ovakav format, di ja iz boka pucam, pa izvalim šta izvalim, napišite mi to u komentare da znam za drugi put. Jer ovo je puno lako raditi, ovo mi čak i žena dozvoli da ovako ad hoc, bam, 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 napravim i odem nazad. Tako da, evo, vaša mišljenja me zanima dole, po meni malo su otišli previše, zato što se moraš sada opravdati od ovoga. I za njega moraju postojati sankcije. To što se on ispričao ne vrijedi. Fizičko nasilje e, treba sankcionirati. Isprike tu nisu dovoljne. Eto, napišite vaše dojmove dole, vidimo se u live -u, vjerojatno sljedeće nedjelje, odnosno sad u i pol budite tamo. Pričat ćemo još o ovome, ovo jako je zanimljivo. Ok, e, tako, e, hvala lepa, laku noć, Ćao.